Poštovana braćo, cijenjeni dželade, uzvišeni gospodar je ljudima s vremena na vrijeme slao svoje riječi. Uzvišeni gospodar je se ljudima u raznim vremenskim intervalima i na raznim lokacijama obraćao preko svojih poslanika, svojih objavama. I onda je Allah Želešanuhu odlučio da samo jedna njegova objava od svih onih koji je on objavio preko poslanika ljudima bude univerzalna, odnosno bude konačna. A sve su takako pouke univerzalne. Jedna objava će ostati do sudnjega dana. Samo jedna objava će biti Allahova riječ koja će biti zadnja do sudnjega dana. I vi to pretpostavljate da je taj Kur'an časni. Allah Dželešanuhu je učinio da Kur'an časni, onoga koga mi, svaka naša kuća ima, da to bude objava, da to bude njegova posljednja riječ koju će kazati ljudima sve do sudnjega dana. I nakon Kur'ana Allah se više ljudima nije i neće obraćati do sudnjega dana. U suri Sad Allah Dželešanuhu kaže: Estaizu billah, kitabun enzalna u ilajke mubareku. Mi tebi objavljujemo, odnosno vama dajemo knjigu koja je mubarek knjiga. Puna beričeta. Lijed debaru ajatihi, zašto? Pa da bi ljudi o njenim ajetima, o njenim riječima, o njenim značajima uvijek razmišljali. I da bi pouku iz Kur'ana uzimali. Kur'an je dakle, kako kaže Allah Dželešanuhu, blagoslovljena knjiga, puna beričeta, puna dobra, i zbog toga je srednik onaj koji krene putem Kur'ana, srednik je onaj koji se druži sa Kur'anom, koji čita prijevode značenja Kur'ana, a sigurno je na velikom gubitku ona osoba koja u svome životu okrene svoj život od časnog. Allah Dželešanuhu je slao Kur'an ne da on uljepšava naše vitrine, naše police, nego ga je Allah poslao da mi uzimamo smjernice za svoj život, a on ih čuva autentično. U Kur'anu stoji inne hazel Kur'ane jehdi, doista ovaj Kur'an ljude vodi dobro. Vodi najbolji put i obveseljava vjernike alladine ja'malune salihati ene lahum, i on obveseljava vjernike, one vjernike koji rade dobra djela, da ih čeka nagrada velika. I u tome jeste ljepota Kur'ana, da je Kur'an ne samo smjernica, nego je on donosio od radosnih vijesti. Vi znate da su među prvim ajetima, kada otvorimo Kur'an i Kerim u suri Al-Bekare, stoji Elif Lamim, O Elif Lamim, zelikel kitabu da rejbe fi, ti otvaraš trenutno knjigu, kaže Allah Želešanu, u kojoj nema nikakve sumnje, odnosno u autentičnost Kur'ana, u neiskrivenost Kur'ana, nema sumnje, niti će ikada biti. U Kur'anu imaju pouke za ljude, u Kur'anu imaju događaje koji se desili prije nas, šta je bilo sa drevnim narodima, gdje su živjeli, šta su radili, gdje su zgriješili, šta je Allah uradio sa njima, zašto? Jer da bi mi Bog uzeli iz toga. U Kur'anu također imamo i kazivanja koja će se desiti. I tako je se dešavalo od prije 1400 godina, ono što je Kur'an nagovijestio se desilo i sigurno se desilo ono što se još nije desilo. Ali valja vjerovati u to. Kur'an ima i svoje nadnaravne stvari, a to su mučice. Ono što Kur'an spomeni, nauka tek kasnije otkrije, ali tu bi trebali muslimani da se natječu u tome. Da se natječu u onome što Kur'an kaže da je istina, a mi vjerujemo da jeste istina, da otkrijemo to što je Allah otvorio nama oči. U Kur'anu također, poštovana braćo, imamo, kao što kazao, smjernice za život. Ja ću danas na ovoj grupi izvući tri smjernice koje nam mogu koristiti. Dvije su iz sure Bekare, a treća iz sure Tahrim. Ali na kraju zašto ovo izvlačim? Zato što uzvišeni gospodar kaže pa zašto ljudi, zašto muslimani, što vi bolje ne razmišljate o Kur'anu? Da je ovaj Kur'an koji vi imate objaven od nekoga drugog, da je neko drugi napisao Kur'an, sigurno bi u njemu našli brojne greške. Ali u Kur'anu ne možete naći. Allah Dželešanuhu je nas, kao umet poslanika, ali i sam počastio
greške, pa tu bi trebali da čuvamo, da pišno čitamo, da vidimo šta Allah Dželešanu u tom Kur'anu vjernicima saopštava. Prva kuranska poruka jeste, imaj svijest o svome gospodaru. Znaj za Allaha. Uzvišeni Allah u suri Bekare kaže, ja ejuhen nasu, o ljudi, ittaku rabbeku, znajte za svoje gospodara, ili budite bogobojazni, ili bojite se gospodara, kako god hoćete. Onoga koji vas je stvorio i stvorio je narode prije vas da biste bili bogobojazni. Ovdje Allah Dželešanu kaže, znaj za svoga gospodara, on te je stvorio da bi ti bio bogobojazan. To je cilj tvojeg života. Nije cilj tvojega života samo habitiranje na ovome svijetu uz puko razmnožavanje, to i životinje koje pameti nemaju radi. Cilj čovjekovog života jeste da ima svijest o svome gospodaru, da zna da sve što radi, da to Allah vidi. Radi šta hoćeš, a znaj da Allah vidi. Da sve što radiš, također da znaš da ima onaj koji sve čuje. Ima onaj koji sve zna. Ima onaj kome ništa skriveno nije. Od ljudi možeš sakriti šta hoćeš. Kazati pa reći da nisi rekao. Učiniti pa reći da nisi učinio. Ali ima onaj u kojeg moramo biti ubijeđeni. Da sve zna. I onaj kome će se svako morati. Jedne prilike, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao ittaqil mahamime tekun e'abeda nas. Čuvaj se Allahu i zabrana. Ono što je Allah zabranio, ukloni se toga, bit ćeš najpobožniji čovjek. Onda kaže, dragi Allahu poslanik, budi zadovoljan sa onim što ti je Allah dao. Ono što ti je Allah dao. Budi s time zadovoljan, bit ćeš najbogatiji čovjek. Kako je ovo sam ja? Budi zadovoljan s onim što ti Allah daje, biti ćeš najbogatiji čovjek. Budi dobar prema svome komšiji, pa ćeš biti dobar vjernik. Odnosno, ne možeš biti dobar vjernik ako nisi dobar prema svome komšiji. Voli ljudima ono što voliš sebi, pa ćeš biti musliman. Odnosno, ne možeš biti potpuno musliman ako ljudima želiš zlo. I nemoj se mnogo smijati u prazno. Jer pretjerani smijeh odmrtvuje čovjekovo srce. Kada pogledamo o ovoj našoj prvoj stvari u poruci, da li imamo svijest o gospodaru, onome koji čuje, koji vidi i koji zna, mislim da, da imamo dovoljno vremena u pragalama kao života da radimo, da to popravljamo. Insan može biti bogobojazan. Pa kaže, do jučer je bio u kafani, do jučer je bio negdje drugo, pa sad ušao u džamiju. Bolje je vratiti se Allahu kad tad nego je vratiti. Bolje je uraditi jedan korak ka Allahu, jer kako se kaže, ko krenje Allahu kao što je poratica, Allah će se njemu još više približiti. Ko Allahu krenje da mu Allah oprosti, Allah će njemu se sigurno više približiti. Koliko su mi samo puta, a sigurno su svi imami našim hutbama govorili, o mnogim zabranama koje se dešavaju i vi muslimani to slušate, bilo bi lijepo da to i slušate. Naveli su na prošloj hutbi kako je samo kako samo nije lijepo čuti i ti je lijepo razmišljati da se barili alkohola troši u našim muslimanskim selima. A to je ono što je Allah striktno zabranio i nikada to neće biti dozvoljeno. I ti pod bilo kakvom okolnosti to može biti dozvoljeno. I onda opet vidiš vjernike muslimane u njihovim mjestima gdje se džamije i munaredi vode, gdje se zari čuju da se taj alkohol i to zlo uveliko konzumira, uveliko prodaje i uveliko kupuje. I ne samo da se zadovolje za tu jednu noć, nego onda napravi nešto da zove repriza te noći, pa i dalje u velikom broju, javno, na društvenim mrežama se to i objavljuje, u velikom broju se mnogo i metka potroši na to i mnogo svoga vremena, a na kraju sve ono što je Allah Dželešanu učinio za vjernike haramom. I to je ono što se ponavlja. I to je ono o čemu mi muslimani moramo razmišljati. Zar možeš bez Allaha opotrebiti? Ne možeš. A zar mu možeš tako javno griješiti?
Onaj koji ima svijest o svome gospodaru, on će nastojati da u ovoj godini koja je ispred njega obavlja ono što ga Allah juži, a da se kloni onoga što Allah ne voli. Allah je takav, on to ne voli. A sad do tebe što ti to radiš. Druga poruka, svijest o ponašanju sa ljudima. Ovo je bilo odnos sa Allahom. Ovo se vezuje, šta čovjek radi, klanja, ne klanja, to je sa Allahom. Allah će ga pitati za to. Čini li glum, ne čini, konzumira alkohol, to je između čovjeka i Allaha. I to su grijesi koji se vezuju za čovjeka i za njegova gospodara. Imamo drugu vrstu odnosa, jeste čovjek sa ljudima. Uzvišen je Allah Đelešanu u suri Al-Bekare opet kaže Vakulu li nas je husna. I vi ljudima lijepe riječi govorite. Odnosno ljudima, lijepo se ponašajte sa ljudima. Islamski učenjaci navode da ovdje Allah Đelešanu kazao li nas je, u arapskom jeziku znači ljudima, obuhvata sve ljude, bez obzira na pol, bez obzira na rasu, bez obzira na boju kože i bez obzira na vjeru. Svim ljudima smo dužni lijepo se ponašati, lijepe riječi kazivati. I to je pojenta vjere Islama, da budeš bogobojazan, ali da budeš u društvu koristan član svoje zajednice. Allah kaže, o uru li nas je pusna, govorite lijepe riječi. Poštovana braćo, riječi su male, ali su veoma velike. Riječima možeš rane nanositi, ali isto tako riječima se mogu rane liječiti. Čovjek bira šta će reći. Vjerujte, koliko je bitna riječ, dovoljno nam govori ovo da je poslanik alejhi selam kazao innal abda la yatakallamu bi kalimati. To isto će čovjek reći neku riječ, uvrijedit će nekoga, a neće ni obraćati pažnju što to govori. Zato što mu to postaje navika. Znači, zbog te riječi biti bačen u dženem. Ili čovjek će kazati lijepu riječ, da neće ni obratiti pažnju na tu lijepu riječ, pa će zbog te riječi biti uveden u dženet. Jer jedna riječ ne može odvesti u dženet, ali isto tako jedna riječ se u dženet može odvesti. Zašto onda, kad je Allah Đelešanu daje priliku da govoriš lijepe stvari, zašto onda, braćo, mi biramo da kažemo ono što lijepo nije? Uzvišeni Allah u Kur'an i Kerimu kaže Okul li ibadi i reci mojim robovima, jakulu da ti je ahsanu, neka govore samo ono što je lijepo, neka govore lijepe riječi. I onda čovjek, kada samo pogleda nas i našu situaciju, našu svijest o tome da mi smo društvena bića koja habitiraju u zajednici, koja tu su u zajednici sa ljudima, zašto da potrebavamo ono što lijepo nije? Lijepo je jedan književnik reče, riječi su kao mostovi. Oni spajaju ljude, ali u istom trenutku mogu napraviti najveće razdaljine među ljudima. Sami znate. Koliko je samo u našim porodicama narušenih odnosa zbog jezika koji ne razmišlja šta govori. Koliko je samo u komšiluku narušenih odnosa upravo zbog riječi koje smo mi kazali. Neko će reći, ja nemam dlake na jeziku. Pa niko nema dlake na jeziku. Allah je svači jezik učinio bez dlake. Nego neko hoće da koristi svoj mozak, pa da razmišlja da ima onaj koji piše i kojim ćeš morati odgovarati, pa sustegne svoj jezik. Jer kako je Allah poslanik alejhi selam kazao, Muazu, sad ti gledajte umuke, ja Muazu, ovo muaze, zar ne znaš da će ljude najviše u džahene voditi šta? Jezik. Kakve koristi čovjek ima od namaza ako ne može kontrolirati nakon svoje namaza svoje ponašanje? I o ovome mi treba da razgovaramo i o ovome treba da razmišljamo, poštovana braće. Također, kada su već riječi u pitanju, insan treba da bude svjestan da su njegove riječi ogledalo njegovog vjerovanja. Nemoj misliti da si dobar vjernik, a ovamo svojim jezikom niko od tebe radnije. Jedni prilike u bitolu su Allaho poslanika, ali i salatu i salam. O ženi koja klanja, pa i dodate namaze klanja, koja posti, pa i dodatne dane posti. Ali kaže ona svojim jezikom, nikoga u komšiluku ne ostavlja ga slobodni. Kaže, ona je ostanovnice vatre, ostanovnika vatre. Zbog toga poštovana braće, vodimo računa u svome odnosu među ljudima, to je slika naše vjerovanja. Treća stvar. I treća poruka koja se bliži za nas jeste da Allah Đelešanu je stvorio čovjeka. I on zna upravo kakav je čovjek. Čovjek je biće koje je sklono da učini grešku. Zapamtite dobro, nema nijednog čovjeka na ovom svijetu koji ne pravi greške. Nema bezgriješnji. Nijedan od nas ovdje u džami nije bezgriješan.
Bez griješnosti ne postoji. Svi mi pravimo grije i svi mi činimo greške. Ali to nije alibi da čovjek treba da bude takav, ne. Nego je to samo stvar da čovjek sam sebi da do znanja da treba da se bori, da ne čini grije. Da treba ja učini grešku da traži od Allaha oprosta. A upravo ovaj oprost je naša treća poruka. U Kur'anu Kerimu uzvišni Allah kaže ja i uvladina amenu, tubu i Allahi tevbeten nasuha. Ovi koji vjerujete, pokajte se. Ovi koji vjerujete, svi vi, i koji klanjate, i koji ne klanjate, budite svjesni da vi se morate kajati gospodaru, jer je poslanik alejhi salatu vesselam znao se od 70, pa u drugoj predaji 100 puta dnevno tražiti oprost svoje grije. Šta znači pokajanje? Pokajanje znači da će da prije svega priznaš svoju grešku. Nema čovjeka koji je bezgrešan. I nema čovjeka koji je uvijek u pravu. Kaže, ja sam u pravu, ja sam, a nije ovaj u pravu, nije onaj u pravu, nije onaj tamo nije u pravu, to ne postoji. Traži prije svega da sami sebi priznamo, pa ja griješim i tražim od gospodara oprost, a onda je Allah Dželešanu taj koji će odlučiti, hoće li oprostiti ili neće oprostiti. To je jedna strana. Druga strana, kada već govorimo o pokajanju i oprostu, jeste strana između ljudi i ljudi. Allah Dželešanu oprašta grijehe, ali Allah ne oprašta ljudske hakove. To je Allah ostaje među ljudima. Ukoliko smo poštovana braćo, u ovim vremenima koja su iza nas učinili neke stvari prema drugim ljudima, ne bojte misliti da vam to Allah može oprostiti, Allah vam to neće oprostiti. Jer to je tuđe pravo. Ne možeš zakinuti čovjeka, ne možeš zakinuti svoju ženu, ne možeš zakinuti svoju komšiju i očekivati da ti to Allah oprosti, Allah nije nepravedan. To ti može oprostiti samo onaj kome si nepravdu učinio, ako ga zamoliš. Ako ga ne zamoliš, ne mora ti nikada oprostiti. I zbog toga, poštovana braćo, ako želimo da nam Allah oprosti, ako tražimo da Allah oprost, budimo spremni da i od ljudi zatražimo oprost. Ali kao što smo spremni od ljudi zatražiti oprost, budimo također spremni, poštovana braćo, da i mi ljudima prijeđemo preko nekih stvari ako oni od nas traže Allah. Tri su takve poruke. Budimo svjesni svojeg gospodara. Budimo svjesni da moramo živjeti sa ljudima i živimo na lijep način. I treća stvar, nakon svake greške tražimo oprost od Allaha, jer poslanik Ali sam vam kazao, nakon učinjenog lošeg djela učini dobro, Allah će njega izbrisati. Pokajanje je prilika svakom čovjeku koji nije klanjao da počne klanjati. Pokajanje je prilika onome ko uživa onome što je Allah zabranio da prestane s tim. Pokajanje je prilika svakom našem čovjeku da krije njemu novi početak. Godina dana je ispred nas. Ne znamo mi koga ćemo u ovoj godini ispratiti na bolji svijet. Nemojte da kada melek smrti dođe, kažeš sebi, e što nisam, a već sad možeš. I na kraju, objava Kur'ana je počela sa riječima Ikre Bismi Rabbike. Uči u ime gospodara, u suri Alak. A završila je iz sure Bekare وَتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ. Bojte se gospodara, bojte se dana kada ćete biti vraćeni svome gospodaru. Ovdje islamski učenjaci kažu, on svo znanje koje nam treba na ovome svijetu je upravo ono znanje koje će nas voditi da na drugom svijetu Allah nas, njegovu milošću, uvede u izračenet. Sve ono što znate u svojoj vjeri, nemojte da kažete, pa znam ja, tako je, ne smije se, ako znaš primjeri, ako ne znaš nauči, pa onda živi onako kako tvoja vjera zahtjeva. Allah molim da nam da snage, da u Kur'anu prepoznamo smjernice koje Allah nudi i da inša Allahu ta'ala nam podari zdravlja, da nam podari snage, da podari našim bolestima izlečenje, da ujedini naš narod, da nas učini od bogobojazni i da nas usmrti samo onako kako je on zadovoljan sa šehadetom, sa divnim imenom. Allahumma.